Gospodine s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Uvečer toga istog dana, prvog u tjednu, dok su učenici u strahu od Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i kaže im: mir vama. To rekavši, pokaza im ruke i bok, i obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče: mir vama, kao što mene posla Otac, i ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im: primite Duha Svetog. Kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, dragi krizmanici, dragi roditelji i kumovi, u proteklo vrijeme bili smo poprilično bombardirani različitim vijestima vezano za izbore. U izborima su mnogi uzeli sebi za pravo kandidirati sebe, napraviti liste, ponuditi programe. I svatko je govorio: ja sam dobar, ja sam u pravu, ja sam koristan. Moj program će biti dobro svima vama, birajte mene i moje. Ali istovremeno bi za posebice suparnike znali reći: oni nisu dobri, oni ne valjaju, imaju niz svojih poteškoća. Nemojte glasovati za njih, glasujte za mene. No, je li itko od kandidata u tim izborima, ne mislim samo na našu sredinu, nego govorim svugdje, bilo kad rekao: ima i moja pogreška? Ne. Te stvari se ostavljaju sa strane. Na određen način se prenosi određena bezgrešnost, nepogrešivost, sve jedan kroz jedan. No, u praksi se to tako često događa da maske pomalo padnu i da se vidi da je netko nespretan ili je možda netko dvoličan ili netko jednostavno ne zna. Dragi krizmanici, i vi ste na određen način, potpisujući prijavnicu za svoju krizmu, istaknuli svoju kandidaturu. Istaknuli ste svoju potrebu biti prihvaćeni u crkvu kao punopravni članovi. Jeste li pri tome stavljali u prednji plan svoje prednosti? Sigurno da jeste. Ili ste možda mudro u nekom trenutku znali prešutjeti odgovor koji bi vas eventualno pokazao da ste slabi ili manjkavi ili ovakvi ili onakvi. Za razliku od bilo kakvih izbora, Bog povjerenje ne daje samo netkome, odbacujući drugoga. Bog povjerenje daje svakome. I u Božijem izboru, kad Bog glasuje, nema situacije u kojima je netko otpadnik, nego mogućnost spasenja nudi se svakome. Sad je bitno gdje će se susresti Božja nakana i ljudska potreba. Trenutak vašeg stupanja danas u crkvu, u vašim crvenim krizmaničkim haljinama, trenutak u kojem kao da ste izašli na jednu tribinu govoreći: ja mogu biti krizmanik, ja želim biti krizmanik. Sad je pitanje: što ćete vi nakon krizme učiniti? Što ćete sa nizom svojih glasno izrečenih ili utiho šapnutih nakana i ostvariti?
Jer nekima je krizma zbilja trenutak u kojem potvrđuju svoju vjeru. Vjeru svoju i svojih roditelja. Vjeru svojih i svojih roditelja, svojih kumova. Vjeru svoju, svojih roditelja, svojih kumova, a svojih prijatelja. Nekima pak krizma je samo trenutak u kojem se po potrebi u određenom trenutku ostvaruje nešto što treba, a potom kad ponovno bude potrebno, zatražit ću od crkve i od Boga tu milost, tu blizinu, to poslanje. Bog vam daje povjerenje. I to puno veće povjerenje nego bi dao ja kao svećenik, koji sa vas u proteklih godinu i pol dana, koliko je moguće pripremao, a vi ste velika većina bili dionici pripreme prethodnog svećenika. Bog vam daje puno veće povjerenje nego što bi ja osobno dao vama povjerenje. Jer sam u određenom trenutku svjestan nekih vaših slabosti, po kojima bi možda po nekom pravilu bili i neprihvaćeni za krizmanje. Ali u ovom trenutku sam ja nebitan. Ni ja, ni prethodni svećenik nismo bitni. U ovom trenutku, brate i sestre, dolazi na vidjelo Božje povjerenje s kojim pristupa vama i nudi vam savez. Savez s kojim vi možete postati miris ove crkve, blagoslov ove crkve, radost ove crkve, ponos svoje obitelji i sve ono što nam toliko često nedostaje. Netko će s razlogom dati kritiku da u crkvi se događaju ovakve i onakve stvari. Vi, dragi krizmanici, imate mogućnost svojim pravim kršćanskim životom pokazati alternativu po kojem bi i postojeći članovi crkve, punopravni članovi crkve, i to ne samo vaši roditelji, kumovi, nego i mi svećenici, biskupe, papa, možemo od vas naučiti. Primjećujete li s kakvim povjerenjem Bog pristupa vama? Jer kad bi gledali sastav onih 11 apostola, jedan je već otpao i kod njih je postojala opet neka određena sumnja, neka određena slabost, neki određeni period u kojem treba raditi popravni ispit. Bog ipak daje povjerenje i takvima. Bog povjerenje daje i vama. Što se dogodilo od tih 12 prvih krizmanika? To su 11 apostola i Blažena Djevica Marija. Kažu Djela apostolska da su izašli na trg, počeli propovijedati i da je plod njihovog propovijedanja bilo obraćenje tisuća ljudi. Sad se pitam, a to sam pitanje postavio i na prethodnoj misiji, što će danas Vrgorac, mali Vrgorac, pred 55 krizmanika i krizmanica osjetiti? Hoće li osjetiti dah Duha Svetoga? Hoće li osjetiti preokrete? Ili ćemo ostati u istome dijelu? Jer uvijek svježina kreće od malenih, od onih koji tek dolaze. Svježina i mladost je nešto pred čime mi koji smo barem malo stariji od vas samo možemo pozavidjeti i biti ponosni na vas, kao što su ponosni, vjerujem, i vaši roditelji, vaši kumovi, vaši članovi obitelji. Što bi iskreno vi danas, dragi krizmanici, poželjeli od Boga za današnji dan, za poklon? Što bi zaželjeli od svojih roditelja poklon? Činio sam kod osmoškolaca kojima držim vjeronauk jednu malenu onako anketu. Što bi oni na vašem mjestu zatražili od roditelja za poklon na krizmu? Naravno, bilo je tu mobitela, tableta, telefona. Telefon je u biti već zastario, hoću kod njega spominjati. Mobitela, tableta, kompjutera, PlayStation. Jedan je bio najoriginalniji, amortizeri za moj auto.
Ali možemo takve poklone dobiti bez krizme, čak i amortizere. Ali što vi možete zaželjeti od svojih roditelja kao novo krštenici, kao novo krizmanici u svojoj obitelji? Ispričat ću vam jedno svjedočenje jedne djevojke koja se pripremala za krizmu i od onog početnog pomalo zamornog susreta u kojem uvijek nešto treba učiti, uvijek treba nešto moliti, uvijek negdje treba dolaziti. S vremenom je primijetila da se nekako mijenja, da ta uvjetna ili obavezna molitva postaje draga i prihvatljiva. Onda je u nekom trenutku i otvorila Sveto pismo, Bibliju, pa je počela čitati, malo razmišljati, razmatrati, moliti. U jednom trenutku se čak sprijateljila, bar je tako pomislila, s Duhom Svetim, pa je njemu šapčala svoje potrebe, svoje poteškoće. U jednom periodu, pred samu krizmu, roditelji su ju pitali u onoj pripremi što bi htjeli, što bi ona htjela da joj roditelji poklone za njezinu krizmu. Djevojka je u tom trenutku tiho sagnula glavu i šapnula usrnu molitva, možda i užasnu, barem na stanje roditelja, šapnula im je od srca molitvu i želju za svoju krizu. Što mislite, što je za željeno? Rekla je, mama i tata, ja vas najviše volim, ali sam tužna zbog vašeg odnosa. Tužna sam primijetiti tako često da se raspravljate, da svađate se, da molitve u našoj obitelji nema. Ja bih vas željela zamoliti nešto za svoju krizmu, da prestane u našoj kući svađa, da prestane u našoj kući prigovaranje, da u našoj kući se ponovno vrati molitva, da se ti tata i mama ponovno ispovjedite, da se vjenčate crkveno, da naša obitelj bude zajednica, nalik zajednici prvih apostola. Vidite, ta djevojka je primijetila i prije krizme poslanje koje Duh Sveti šapće da bude kvasac svojoj obitelji, da bude kvasac svom društvu, da bude preokret po kojem bi i društvo i obitelj i sve ono što danas primjećujemo lošim se trebalo iznutra obnavljati. Možda sam vam krizmanici dao ideju, možda sam vam dao podsmijeh mahnuti rukom. Vi ćete odlučiti hoće li nakon ove krizme vašom prisutnošću crkva biti obogaćena ili vašom odsutnošću crkva ostati prazna. Bog vam daje povjerenje. Bog ulijeva nadu u vaš odgovor. A vi odlučite ono što bi bilo za vas najkorisnije. Dao Bog da to bude i pozitivno. Amen.